Rafineriji trenutačno je pod nadzorom gasitelja, izvijestila je Državna uprava za zaštitu i spašavanje. Požar je buknuo u 10:45. Prema prvim podacima iz INE, ozlijeđenih nema, kao ni utjecaja na okoliš. Za vijesti se javio novinar Hrvatskog radija Josip Frković. Nešto iza 13 sati nastupilo je lagano olakšanje, pogotovo nakon konstatacije da u paklu tisuća celzijevih stupnjeva među gasiteljima, hrabrim ljudima iz raznih postrojbi ipak nema ozlijeđenih. Požarište u KP6, dakle u kombiniranom postrojenju 6, obišli su gradski i županijski dužnosnici te saborski zastupnici koji su iz prve ruke doznali da je stihija oko 10 sati krenula iz rafinerijske kanalizacije, iste one koja je često puta bila uzrok manjim požarima, zaprijetivši međutim i postrojenju i tisućama tona naftnih derivata spremljenih u rezervoarima. A ti se rezervoari protežu sve do obilaznice koja vodi do terminala Jadranskog naftovoda prema naselju, preko savskom naselju Topolovcu i prema autocesti Bregana Zagreb-Lipovac. Dodajmo kako je iz Ministarstva zdravstva priopćeno da je u Sisak upućena toksikološka služba kriznog stožera ministarstva sa svom potrebnom opremom. O situaciji u Sisku izvještavat ćemo vas i u našim idućim vijestima u 16:50.